skop, Dančo! Evo, ajmo Domi. Ajmo Domko. Idi mali. Bez faula, bez faula. A šta je? Daj Domki. Falo! Iđi naprijed, izlazi! Ajmo, jako! Ajde, još! Jako! Ajmo, Bora! Prva! Izlazi! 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 Guraj, guraj! Bravo! Guraj me! Zagradi, koliko mora! Stadionu Bare ovdje u Čitluku igrali su ove subote utakmicu 15. posljednjeg kola jesenske polusezone druge lige Federacije Bosne i Hercegovine skupina Jug i doživjeli poraz 2-1 od domaćeg Brotnja, i ako treba biti iskren pa reći da su pružili snažan otpor momčadi koja je dosta više na prvenstvenoj ljestvici istaknuta od njih. Do 85. minute imali tih 1-1 bod u džepu, međutim nisu momci izdržali. Trener gospodin Damir Ramljak će dati svoj osvrt na utakmicu. Kako ste vi vidjeli utakmicu protiv Brotnje? Pa vidite, rezime same utakmice, jednostavno to je nogomet. Znači mi smo u samom otvaranju, u prvom poluvremenu, po meni, po broju šansi i kreiranju šansi, bili bolji protivnik. Nismo iskoristili svoje šanse. Iz jedne, ajmo reći, situacije, kontre, polu kontre, protivnik je imao jedan prekid iz kojeg je izjednačio na 1-1. I to je to. Čutim u drugom poluvremenu, klasična utakmica, znači domaćinska, kada naš pad, možda i kondicijski, možda tehničko-taktički, to mi moramo vidjeti šta je. Dovela je utakmicu u jedan, ajmo reći, drugi smjer, je gdje je protivnik imao više prekida, ono što se kaže na ovu ruk. Evo, uz neke šanse, 5 minuta prije kraja, korner, taj pobjedonosni gol, evo. Evo, možemo jedan osvrt dati na cijelu polusezonu, Posuš je tu u središnjem dijelu poretka, možda malo čak bliže donjem dijelu nego gornjem. Prošle sezone, znamo, borili ste se sa Slogom iz Ljubuškog, vi tada istina tu niste bili, na mjestu šefa stručnog stožera. Posušje se borilo, znači, za naslov prvaka, Sloga je bila prvak, Posušje drugo. Ove sezone malo drugačija situacija u klubu, čini mi se, kako ste zadovoljni na kraju sa samom polusezonom? Pa vidite, evo, ja sam istina, to što kažete, došla malo kasnije, pa ne mogu, nemam do kraja uvid u sve to, međutim, neke promjene su bile i u igračkom kadru, pa možda i to onog tipa lako ćemo i sve tu dosta tih segmenata se poklopi. Onda ne volim to komentirati, bilo je i sudački pogrešaka, ovo sve kažem u cilju da se i na to obrati pažnja, ipak je ovo sport i da se propagira jedan fair play u svakom smislu. Mi smo imali tu, po meni, kao i sudački neki pogrešak kada nismo uspjeli donijeti bodove, malo naše i sve to skupa. I znate, ono, kad krene loš rezultat, momčad izgubi samopouzdanje i to je jedan niz koji te dovede do ovoga. Međutim, ova momčad je po meni kvalitetna, diže se. I evo, vidjeli ste danas, znači, još jedna čestita momčad Brotnja koja je u samom vrhu, njima smo bili dosta protiv, jako najbolji. Ja vjerujem u budućnosti.
Evo, kada ste spomenuli taj igrački kadar, sjećamo se da je prošle sezone tu bilo par nekih igrača koji su puno značili za vašu momčad, kojih više nema. Sjetit ću se Zvonimir Begić u veznoj liniji, momak koji je bio jako bitan. Ne tako davno za Posušje igrao i momak koji je danas u Interu iz Zaprešća i standardan, Silvije Begić. I evo, Joja Barišić u Širokom Brijegu već par sezona. Dosta tih igrača iz Posušća koji su ponikli u vašem klubu su uspješno igrali u drugim sredinama, što znači da talenta ima. Pa Posušje, evo, vjerujte mi, znači ima jedan taj pedigre, jedan imidž od prijašnjih rezultata i to se i dan danas vidjeti temelj ekipa, infrastrukture, škole, nogometa. U našoj školi je 200 djece, redovito trenira, imamo uvjetnu travu, imamo rasvjetu, imamo što se kaže sve uvjete što se za kvalitetan rad. E sad, naravno, to je jedna živa materija i dalje treba raditi na igračkom kadru, stvarati igrače, ulagati, to je to. A to je također istina, jel? 3-4 ključna igrača iz prošle sezone mogu i tekako nedostati. Međutim, ja vjerujem u ove momke i u kvalitetan rad. Evo, u nastavku sezone, je li ambicija ostati tu gdje ste sada ili ići prema gornjem dijelu poretka? Pa mi ćemo sigurno raditi prema tome da poboljšamo sve. Znači, i ovi radimo i kafić na stadionu, završit će se drugi dio umjetne trave. A tu bih ja spomenuo, mislim da se ni vi nećete ljutiti gospodina Darija Sesara, jer čini mi se s njim su neki pozitivni pomaci krenuli u nogometnom klubu Posušje, kada je on prije par sezona, ispravite me ako griješim, čini mi se ima par sezona da je on apsolutno, tu klubu. Apsolutno, evo, ja možda sam izostavio kroz ovaj razgovor, ali definitivno njegovim dolaskom da se to sve krenulo. Da, mi se nadamo da će ići to i dalje tom uzlaznom putanjom. Jednog dana, opet sutra, da će se Posušje vratiti na one negdašnje margine kada ste se borili za naslov prvaka i bili u dva navrata prvaci Lige Herceg Bosne, kasnije se borili za titulu prvaka u Bosni i Hercegovini. Ta zlatna vremena prije, ne znam, 15-20 godina, jel? Nije to. Jeste. I manje čak. I manje, to je nekad završilo 2002. ili 3. jel? Da. Posušje je stvarno imalo jednu lijepu priču i evo, mi smo tu sad, da tako kažem, mlađi ljudi koji nadolaze u predsjednik kluba i dalje da vratimo Posušje. Ništa, mi vam to želimo u svakom slučaju. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam.